Republike Hrvatske i vrhovni zapovjedniče Oružanih snaga, počasni vod postrojen u vašu čast povodom Dana Hrvatske ratne mornarice i 30. obljetnice osnutka. Prijavak daje načelnik stožera, zamjenik zapovjednika Hrvatske ratne mornarice, komodor Damir Dojkić. Molim, izvršite pregled. Zapovjednike glavnih zapovjedništava Hrvatske. Tada su započele akcije i operacije s ciljem obrane. Tada je započinje njen razvoj. Naše more je od iznimnog geopolitičkog i geostrateškog značaja, zbog čega je stoljećima povod ratovima i stradanjima. No snaga pomorskog bića, čovjeka koji je ponikao iz ovih prostora, uklesana je u hrvatske otoke i priobalje. Iako je, znali ste da oprema kojom raspolažemo nije tako značajna u odnosu na ono što imao neprijatelj, ali želja za hrvatskom državom, koja je stvorena za sve buduće generacije, bila jača za generacije kojima ste željeli ostaviti ono najvrijednije, slobodu. U toj slobodi gradimo se godinama i sve vlade do sada nastojale su ulagati sukladno mogućnostima koje su imali. Današnja proračun za održavanje, modernizaciju, opremanje Hrvatske ratne mornarice oko 80 miliona. Hvala domovini vjera. Hvala domovini vjera. Nagradnim dopustom s kojim metrom ili kojim srcem, to je ono što je Hrvatska. Ovdje, na ovom mjestu koje je sjedište Hrvatske ratne mornarice, povijest odzvanja, tutnji. Ovdje je nastalo hrvatsko ime, tu preko puta, milju, da se izrazimo nautičkim, pomorskim parametrima od nas. Bile su prve hrvatske starosjedilačke crkve, srednjevjekovne, stare, u Putalju, u Bijačima, prvi hrvatski knezovi, Mislav, Trpimir, Zdeslav, kasnije Branimir koji baš nije odavde. Nastajala je Hrvatska mornarica, pobjeđivala je, međutim, veliko je ovo more, duga je ovo obala, a mi smo mali narod. I tako je to išlo iz ruku u ruke, iz vlasti u vlast, od kralja do cara, da bi tek zadnjih 30 godina, Hrvatska država kao izraz volje hrvatskog naroda, hrvatskog državotvornog naroda, političkog naroda, imala vlast, državnu vlast. A državna vlast jednako teritorij, jednako granice. Od Prevlake do Savudrije i natrag. Prvi puta u cjelokupnoj povijesti. To je sve naše i za to odgovaramo. I to je zasluga ove generacije hrvatskih ljudi, hrvatskih modara, onih koji su dali svoj život i onih koji to rade, grade, koji omogućavaju zajedno s hrvatskom policijom na moru da to bude čuvano, da to bude sigurno, da to bude naše. Puno je krvi, uslijed zavisti i ambicija pa i pohlepe palo da bi se na kraju ovo sve skupa osiguralo, očuvalo i bilo naše. I to košta ne samo u ljudskim životima, košta u onom manje bitnom, to je novac. Ono što su rekli zapovjednici, ja mogu, ali ne moram ponoviti da ne bih trljao vladi sol u ranu, jer znam kako je to kad vodiš vladu i lako je govoriti što treba, a teže je osigurati novac. Ali s obzirom da je to toliko važno, ne samo za naš identitet, nego i za našu sigurnost, ja sam uvjeren da će razumijevanja biti, ne samo razumijevanja, da će biti ambicije, vizije i želje da se to napravi, čak i da to danas ovdje nije izrečeno.
prije 6-7 godina, ne 2015. negdje u proljeće, bio sam na Dugom otoku, tada kao premijer, prisutan demonstraciji vježbi, pravoj vježbi, sa pravim streljivom raketa Bofors, koje su naši stručnjaci, naši ljudi obnovili i spasili od zaborava, pod navodnim znacima, odnosno od dekomisije, od raspada.